Pozdrav svima, dobrodošli u moju kuhnju. Danas ćemo pripremati nešto vrlo brzo i jednostavno i vjerujem da svi znate to i pravite. U pitanju su prženice, ali ja ću ih pripremiti malo drugačije. Treba će mi sira, malo sira običnog za pite, peršin, jaja, biber, so, origano, naravno stari kruh ili ti hljeb. Ja sam ovaj kruh sinoć izrezala i ovako stavim na jednu tablu da se on još dobro isuši, jer mi tad budu lijepe prženice. I naravno ulje za prženje. Uzela sam ovako jednu malo pliču posudu da bi mogla raditi. Prvo što ćemo uraditi, znate, stavit ćemo dvoje jaja. Ovo je sve od oka, vi koliko imate, evo meni će za 2, 4, 6, 7 šnita kruha. Ja ću staviti dvoje jaja, dvije kaške sira, malo peršina, sve otprilike. Stavit ćemo jaja, tu ćemo izmiješati. Stavit ćemo sad sir i dobro ćemo ga sa jajima, mora se izmiješati. Da se baš stopi sa jajima. Evo ovako malo viguško utisnite. Da se baš dobro treba izmiješati. Zaboravila sam reći, možda će trebati malo mlijeka dodati. Vidjet ćemo kako će nam biti gustina ovoga. Ali opet ću vam napisati u opisu videa šta ide. Znači dobro izmiješati jaja i sir. Ovo sad spremam nano za doručak i vi možete za doručak dječici. Kad se stavi origano, podsjeća na picu. E, sad ćemo uzeti ovaj peršin. Ovo je peršin iz mog plastenika. Vidite kako je lijep. Naravno, oprali smo peršin. I sad ćemo sitno nasjeckati ovdje u jaja i sir. Jedna kaška. Ona za juhe peršina. Koliko hoćete. Mi volimo peršin, stvarno ga puno jedemo i zato uvijek stavljam svugdje. Posolit ćemo. Pobiberiti. I stavit ćemo oregano. Možete staviti unutra još crvene paprike, ko voli može staviti i ljute paprike, ko voli ljuto. Opet ćemo sve dobro izmiješati i treba će dodati malo još mlijeka. Evo ja ću dodati. To je to. Dvije kaške, tri mlijeka. Vidjet ćete od prilike. Evo, tako treba da bude. Ne, da bude i previše rijetko. Ulje sam već uključila da se grije. I krećemo sa pripremom. Evo ga, ulje se zagrijalo, ja mislim. Sad sam ovu jednu sa jedne i sa druge strane. I od ozgo ovako uvijek dodate peršina. Sad ćemo staviti ovu jednu.
Tako. Idemo sa drugom. Uvijek da vam je pri ruci mlijeko ili još jedno jaje da možete nadodati. To je lakše rukom ovako raditi. Slobodno rukom, ništa se ne bojte. Ovako. Stavljamo drugu. Za početak ću staviti ove dvije, može još jedna. Znači uvijek da dodate mlijeka ili jedno jaje. U opisu videa ću vam napisati koliko sam šnita iskoristila i koliko čega ostalog. Ovo je kupovni i zato hoću da napravim. E, kad se zapekle od ovdje, sada ćemo prevrnuti. Evo, dragi moji, pržence su gotove, pržence ko pržence, ništa posebno, samo što sam ja dodala malo peršina i sira, malo začina, što da ne, malo promijenite. Lijepo su, eto, lijepe su, meni su super. Sad ću čekati da se ohlade, pa ću ih onda ručkati sa kajmakom. Mislim da ću sa kajmakom. Vidjet ću, ne znam još. Eto, toliko za danas. Ako vam se moj video svidio, vi mi udarite jedan lajkić i prijavite se na moj kanalčić. Do sljedećeg videa, puno pozdrava, čao!